posljednji trening pred odlazak u Rigu. Ma jesam od početka, ja znam 9, možda 10 igrača koji će odigrati, još imam jednu dilemu. Da li pojačati malo više sredinu terena ili napad, znači vjerovatno će igrati ili Medunjan ili Stevanović, tu mi je jedina dilema, ostalo se sve znaje. I prošlu utakmicu nam je nedostajao ključni igrač i sad opet mislim da svi igrači koji dobiju priliku da će svoj maksimum i ne bi se trebalo osjetiti nikakva razlika.